Krešimir, dobar dan. Možeš nam osvrnuti se malo na ove projekcije što smo upravo pogledali. Dosta teška uloga, zahtjevna, ali dosta dobro odigrana. Slažem se da je dosta teška, mislim, nekako. Cijeli film je vam mučan i... A s druge strane, nije, tehnički nije teško, nego jednostavno je problem taj da se uloga ne previše ne zalijepi za mene. Čovjek je ono osamljen, sam luta gradom i tako. No, vas u više filma ove godine, koji vam je bio teži ili draži, kako bi mogli se uopće osvrnuti na snimanja, recimo? Ne mogu sad reći da mi je neki draži. Mislim, drago mi je da sam radio sa Šerbeđijama, jer evo, to mi je prva neka komedija, zapravo, filmska. Drago mi je da to imamo. Da. Inače, ljeto sad planiraš nekakav odmor tu u Puli ili negdje skrivaš se drugdje ili kako to izgleda? Ljeto, evo, sad odradim ovu premijeru i brišem onda na zasluženi odmor. Ima mjesec dana sam se uzeo slobodno. Niko ne zna gdje se nalazi, Krešimir. Da, ne znam. Planovi nekakvi sad za narednu jesen, televizija, film, kazalište? Puno je planova, evo. Predstave, već neke imam dogovorene. ZKM-u, ne znam još šta me tamo čeka. I nekoliko kratkih filmova ove godine, ne nekad. Baš su na ti kratki zahvatili, jedno 4 komada sad u dogovoru, pa ćemo vidjeti kako će to biti. Da li si više pobornik grada, urbanih sredina ili bi se vidiš negdje u nekakvom manjem mjestu, mirnijem ili ne znam kako? Čuj, za odmor neko manje mirnije mjesto, a za posao grad, naravno. Čak i zapravo nekad po ljeti sam znao i u Zagrebu ostati 8. mjesec kad se isprazni, onda znam biti